Start. Uspješan start. Krenula je utrka, dakle, na 1500 metara seniorke. Kolona se već lagano razvukla. Utrku su povele sestre Marodi, dakle, Tena i Lea, koje ove godine imaju sjajan napredak i odlične rezultate. Oba dvije još juniorke, dakle, prva godina juniorke, starije, 18 godina. Ove godine baš sjajan pomak, vidjet ćemo kako će to pratiti Bojana Bjeljac. Vjerojatno Zora Brzović ovdje na četvrtom mjestu, Olja Galić odmah iza nje. Dakle, sestre Marodi polele su utrku. Bojana Bjeljac to lakoćom prati. A također još uvijek u igri su i Zora Brzović, Olja Galić. I dalje isti poredak, Marodi, Marodi, Bjeljac. Brzović i Galić zaostaju, dakle, prema očekivanju i prema prijavljenim rezultatima, dakle, Bjeljac, Marodi, Marodi. Očigledno će ovo biti utrka na finiš Bojane Bjeljac. Sestre Marodi ne posustaju i dalje diktiraju snažan tempo. Bojana Bjeljac to prati. Biće zanimljivo vidjeti, dakle, sam finiš. Posljednjih 600 metara. Tamo na četvrtom mjestu i petom, Galić Brzović. Pozdravimo pljeskom Bojanu Bjeljac i sestre Marodi, ulazak u posljednji krug. Bojana Bjeljac kreće u finiš, pojačava svoj tempo, hrvatska olimpijka sa ispunjenom normom za olimpijske igre u Parizu u maratonu, hrvatska rekorderka u maratonu i možda najbolja dugoprugašica svih vremena u Hrvatskoj, ipak pokazuje koliko snage ima u ovoj utrci. A sestre Marodi će se međusobno razračunati za drugo i treće mjesto, kao i Galić i Brzović za četvrto i peto. Izuzetno teški uvjeti na stazi, ne ometaju natjecateljice da daju sve od sebe u ovoj utrci. Kišovito i hladno vrijeme, ulazak, zadnjih 100 metara, Bojana Bjeljac, pozdravimo našu olimpijku Bojanu jednim velikim pljeskom. Biće to odličan rezultat po ovakvim uvjetima, da li i njezin najbolji ovo sezonski, vrlo blizu, 4.27.67. Ovdje je sestre Marodi, također drugo i treće mjesto. A ovdje Olja Galić, inače odlična 800 metrašica na četvrtom mjestu. Iza nje je Dora Brzović na petom mjestu. Idemo. Viva Kovač ulazi ovdje u cilj.
Marta Lugarić, atletski klub Dinamo Zrinjevac, Lucija Sever, također atletski klub Zagreb. Vrijeme nas ne mazi, pljusak se pojačao, evo ispratimo pjeskom i posljednju natjecateljicu koja, pardon, nije posljedna, imamo još jednu koja dolazi. Pozdravite i ovu natjecateljicu koja po ovim vremenskim nepogodama ipak smogla snage da završi ovu napornu utrku na 1500 metara.